Uspješan, brz i poduzetan moto je koji se cijeni u poslovnom okruženju. Imati takve osobine, a pritom još raditi na njima i razvijati ih prema današnjim standardima odlika je top menadžera. Standardi su različiti. Ovise o profilu zanimanja, implementaciji tvrtke u svjetsko tržište, profitu, ali i o vama samima. Većina uspješnih menadžera studentske dane i brojne knjige na policama zamijenila je decentno, ali tehnološki naprednim uredima. No potreba za usavršavanjem, vrednovanjem životnog iskustva i daljnje istraživanje prisutno je i dalje. Kako bi vas zaintrigirali, ali i potakli, posjetili smo Centar za razvoj osobnosti. Ondje vaše kolege istovremeno spajaju izazov s odgovornošću. Ono što većinom ljudi kod nas traže su upravljačke vještine, odnosno menadžerske i liderske kompetencije. Ako bi htio biti tu jako konkretan, mogli bi to sažeti znači, na kako motivirati ljude, kako upravljati različitostima, kako naći najbolji stil vođenja, kako ga prilagoditi našoj kulturi, našim ljudima, kako rješavati probleme, kako upravljati vremenom, kako pregovarati i ono možda što je najinteresantnije, kako komunicirati. Edukacija menadžera veliki je hit u svijetu. Na godinu se organizira ogroman broj seminara, treninga, diskusija i istraživanja koji su od velike pomoći onima koji svoje znanje upotrebljavaju kao ključ uspjeha, ali i za headhuntere. Primjerice, u europskim metropolama gostovanje američkih psihologa i sociologa je potpunjeno do zadnjeg mjesta, a interakcija teorije i igre pravi je mamac za većinu ljudi. Te potrebe prepoznate su i kod nas.